Evo, vrhunski. To je to. Ja ću isto tako započeti sad sa snimanjem, tako da kasnije imamo sve što se tiče materijala. Ja vas, mislim da su stvarno svi tu. Ja ću ukratko početi sa ovim samim sastankom. Hvala vam puno svima što ste izdvojili malo vremena za ovu cijelu priču. U prvom redu vam želim čestitati Božić i nadam se da su svi blagdani dobro prošli. Sad pred nama je opet nova godina, makar tako malo kraća i evo, gledam kroz prozor, ljeto nam se isto vratilo skoro, tako da svašta zanimljivo nešto nas čeka. Ja sam vam poslao, jel me čujete svi, jel sve ok, što se tiče ovoga? Čujete? Ok. Ja sam sazvao ovaj sastanak koordinacijski zbog evo, skore sad provedbe, odnosno postizanja mjerljivog ishoda, izrađen dokument s analizom upravljačkih znanja i vještina škola s preporukom sadržaja modela za poslovno upravljanje. Nama je ugovoreni vanjski stručnjak za i karijeru i za struku IT. Nam je tvrtka Kronata iz Varaždina s kojom je 23.11. potpisan ugovor. S tim da je njihov nominirani stručnjak koji će s nama raditi, gospodin Vitomir Tarfa. Taj isti stručnjak je nama ponedjeljak 12.12. dostavio dokument metodologije analize kapaciteta i savršavanja menadžerskih vještina za jedan i drugi projekt. Ja sam vam njega proslijedio, on je potvrđen od strane naručitelja i mislim da je u redu. Ono zbog čega smo se u stvari danas okupili je onaj dio same analize. Znači, mi smo dogovorili da će metodologija, odnosno da metodologija navodi da će se analiza provesti kroz primjereni uzorak ispitanika od 30 komada. Ja bih vam sad podijelio ovako jedan popis. Prvo ću sa elektrotehničarima, onda ću početi sa strojarima, pa ću vas samo zamoliti da mi kažete ko je ok i ko nije. Jel vidite ovaj sad ekran, sa lijeve strane bi trebali vidjeti za elektrotehničara ispred tehničke škole. Ja sam te podatke izvukao iz vaših godišnjih planova i djelomično kurikuluma i neka TISA web stranica, pa bi samo trebala povratna informacija. Sad prvo tehnička škola, je li tu? Jeste tu, jel me čujete, vidite? Ravnatelj Janković, čujete me? Čujemo se, Mihajl. Ajde ovako, vidite ovaj popis? Da. Ok. Domagoj Galić, koliko sam vidio, on je voditelj aktiva elektrogrupe predmeta. Marijan Anić, Siniša Rašić, Damir Krajačić, Dobroslav Šutalo, Damir Jakšić, Jurica Krivačić, Hrvoje Pavletić, Nikola Bencetić, Željko Radman, Dubravko Sila i vi, ravnatelj Ivan Janković. Jesu oni svi tu? Oni su svi, nitko nije na bolovanju nekakvom dugoročnom? Nije, tu su svi u zahvatu, da. Ok. Meni su drugi potencijalni bili tu Krešimir Car i Ivan Juran, ali njih ću onda maknuti sad sa popisa. Ovi gore su ok, relevantni svi. Ok, super. Evo, ja ću njih maknuti. Od njih će mi trebati prikupiti mail adrese i njima će biti upućena na kraju anketni upitnik. Strukovna škola Gospić. Gospodin Mirko Starčević, jeste tu možda? Je, tu sam. Jeste. Ovako, ja sam na vašim web stranicama našao ovako sljedeće. Vi kao takvi, Ivana Starčević i Barbara Tomljenović-Jurković, znači vaša ravnateljica. Ivana je vaša kolegica, koliko sam vidio, razrednik tehničara za računalstvo. A osim toga ima još Josip Podnar i Antoniju Grbac. Da li ćete moći ovih troje koje ste ovdje navedeni sudjelovati kao takvi? Mirko, vi, Ivana i Barbara. Ok. Samo ćete mi morati dostaviti onda mail adrese od njih troje. Pa će to biti to. Može. Ravnateljice iz Obrtničko-tehničke škole iz Ogulina, jeste tu, gospođo Zrinka? Jesam, tu sam. Kod vas sam se možda malo pomučio, ali nisam uspio naći imena ovih vaših članova stručnog vijeća, pa ćete mi samo naći dvoje imena, osim vas i gospodina Marinka Tomića, on je tamo u struci. Strojarstvo, tako je. A dvoje članova stručnog vijeća elektrotehnike i računalstva ćete mi naći isto neka dva imena, pa ćete mi te mailove. Pa ćete i meni te mailove. Sljedeći je gospođa Andreja Poljak, srednja škola Slunj, jeste tu? Tu sam.
Tu ste? Ok, super, ja sam za vas našao vi kao takvi, gospodin Ivan Bičanić, Mirko Cindrić, Antonio Puškarić i vaša ravnateljica Dijana Cindrić. Da li su ti svi, jesu svi tu, jesu svi ok? Može? Da, je. Može, odlično. Sljedeći na redu je Ejoš iz Rijeke, jel ravnatelj Caput možda ovdje, ja iskreno Jesam, rečeno jesam. mislim. Jeste tu. Ovako, kod vas imamo vas, gospodina Darka Bašića i poslat ćete mi isto kao iz Ogulina barem 4 prijedloga za člana od aktiva nastavnika elektrotehnike i računalstva. Može? Može. Super. I to sam ja. Evo, sad ćemo se prebaciti na strojarstvo. Znači ovako, što se tiče strojarstva, tu Tehnička škola Karlovac ima malo veći izbor. Anto Gargola kao voditelj aktiva strojarstva i prometne grupe predmeta, ja mislim da je tu i da nije problem. Mirko Bakarić, Snježana Bačić, Milan Bijelić, Dubravko Golubović, Dražen Cerovac, Ivana Grgurić, Dubravko Horvat, Tončo Cigić. Darko Horvat, dobro ste tu, tako? Pa je, ok. Tončo Cigić, gospodin Zoran Gajšak, Dubravko Jučević i vi ponovo ravnatelju kao ravnatelj same ustanove. To je vama odgovara, tako. Ima tu još dobar dio Recite. Dobro, ok. Mislim, tu još nema Darinke Mlinac Magičić, ali je li tu negdje? Evo, je, na kraju. Ok. Znači, ovako, tako je, da. ja sam to nekako otprilike s jedne strane sa vaših web stranica, nije sad tu nekakva točna formulacija, nego jednostavno vi ste najveća škola, imate najviše dionika, pa onda u tom dijelu kao tako. Gledajte, ja sad ovdje ovo neću mijenjati, vi meni samo od strane 12 vas mi dostavite mail adrese kojima ja mogu poslati onda anketni upitnik. Sljedeći je strukovna škola Gospić. Dražen Bičanić, jeste ovdje? Tu sam. Jeste? Ovako, kod vas sam našao vas kao predsjednika aktiva strojarstva, gospodina Ljubomira Čanića, može? Može i Željka Ergotić. Željka Ergotić, ok, evo, nju ću staviti u mjesto vaše ravnateljice jer ona će odgovarati tamo u onom, pa tako da ne bude preklapanja. Dobro. Evo, može, ja ću... Šaljem vam na ovaj mail po kojeg sam se uključio. Tako je, ovako, ja ću vama odmah sad poslije sastanka poslati ovaj zapisnik u kojem su sva ta imena navedena, pa ću vas samo zamoliti za ono kako smo rekli, za recimo, evo sljedeći je opet Obrtničko-tehnička škola Ogulin, tu opet fale, ne mogu doći do točnog podatka ko bi bio, pa ćete mi samo poslati informaciju ko će biti. Ali to su sve mahom članovi stručnih vijeća strojarstva, tako da su i relevantni članovi uključeni u toj cijeloj priči. Što se tiče Obrtničke škole Ogulin, to je David Fabijan, Nikola Gračanin, Patrik Poljak, Marinko Tomić, Dario Turković ili Vladimir Savljak. Znači 3 člana moraju biti, pa onda to ćete mi javiti. Može. Gospodin Damira, jeste vi ovdje? Damira Vučetić? Jesam, tu Jeste? sam. Super. Ovako, za srednju školu Slunj ste vi, gospodin Tomislav Bunčić, Kristina Radočaj, Martin Filipčić i Dijana Cindrić. Tako je. Može? Jesu svi tu? Jesu svi? Da, može. Niko nije na bolovanju? Svi nisu, ja sam tu, Ne, sve ok. Oni su na godišnjem. Od njih ćete mi samo prikupiti mailove na koje ja mogu poslati onda taj dio. Može. Evo, ravnatelju Galić, kod vas isto ima jako velik broj, odnosno strojarstvo je vama najjače, u stvari koliko sam vidio na web stranici. Ispred tehničke škole u Požegi bi znači bili vi kao ravnatelj. Ja sam vidio da je gospođa Biljana Radišić predsjednik aktiva strojarstva, je li to ok? Je, u redu je, da. Ok. Mirjana Pavlović, Denis Mojevir, Tomislav Olšak, Renata Tadijal, Željko Krupan, Zvonimir Panekić, ispričavam se. Ima tu još drugih potencijalnih, to su sve ljudi koji rade, koji su ok, za koje mi možete zastaviti. Reći ćete mi koliko, ja ću napraviti nekakav reizbor da baš ne budu ovi, jer vidim da ima i osoba koji su baš pred mirovinom, recimo Franekić, on je baš suradnik nastavi, pa evo nekolicinu, pa rećete mi koliki broj, a onda ću ja napraviti izbor.
Može, evo vidite, u ovom zapisniku su navedeni, su otprilike navedeni, uz imena su navedeni brojevi, mi moramo imati ukupnu količinu 30 njih i 30 je označeno, samo 30 mi mora na kraju ostati, vi mi pošaljite uz vas još 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adresa i to je to. Dobro. Okay. Evo, to je to što se tiče toga. Anketa će biti provedena u online formatu. Danas, odnosno jučer popodne je gospođa iz tvrtke Kronata potvrdila da vanjski stručnjak radi na izradi samog online, a rok za provedbu same analize je 60 dana, odnosno 22.2022. godine. Na temelju toga, samo sekundu da se vratim sa sharinga. Ok, sad smo opet ovako. Na temelju toga će biti izrađene smjernice za module za edukaciju i savršavanje menadžerskih vještina u kojima ćete sudjelovati, evo vi koji ste dionici ovog današnjeg sastanka. Imate li još pitanja? Evo, gospođa Karolina je digla ruku, pa možda ona ima neki komentar. Da, ja bih pozvala svako ravnatelja da s obzirom da se radi o upravljačkim vještinama, znači ne nastavničkim nego upravljačkim vještinama, da ako postoji u školi netko ko je desna ruka ravnatelju i može sudjelovati na našim radionicama za upravljačke vještine, da onda i ta osoba sudjeluje u ovom anketiranju. Znači tu su predviđene i vještine vezano znači uz funkcioniranje ustanova kao takvih, tako da tu može biti prisutan i pravnik, može biti prisutan i financijaš, može biti prisutan pedagog ukoliko organizacijski isto sudjeluje znači u izradi planova, osobe koje su vam uključene u analizu kvalitete, samoevaluaciju, a nisu ovdje već navedeni ovo sve što je Mihael lijepo popisao i pregledao. Znači to je isto nama potencijal za procjenu znanja i vještina, pogotovo, kažem, je to dobar ulazak da se upoznaju sa temama i da onda i budu na nekim od tih edukacija. Evo, to je što bi ja još svakako predložila da razmislite, dopunite i pošaljete kolegi Mihaelu onda email adresu i tih osoba. Hvala. Ok, super, evo, hvala vam. Ako nema nikakav drugi komentar, onda bi prešao na sljedeću točku dnevnog reda, a ona je ugovor o suradnji s vrhovnog ponovnog imenovanja Regionalnog centra kompetentnosti Tehničke škole Karlovac. Ja ću sad ponovo podijeliti ekran. Ja sam isto bio malo slobodan pa sam išao pogledati, vidite, ovo je sad radni materijal prijedlog ugovora na ekranu. Ovdje sam izvukao dobar dio tih ugovora koji su bili sklopljeni 2018. godine, s tim da sam dodao još uz to i ugovore koje su, odnosno projektne partnere koje smo mi imali sad unutar u okviru projekata Karijere ja, struka i ti. Isto tako sam uspio naći u tehničke škole, recimo Slunjac, neke dionike s kojima, odnosno gospodarstvenika s kojima oni surađuju, te još sa popisa ima tu nekih koji su na onim sestrinskim projektima RCK Karijera, RCK struka. Ono što bih vas sad isto zamolio, recimo imate neki gospodarstvenici zaista iskaču u cijeloj slici, tako na primjer evo Keltex i u jednom i drugom sektoru ima vježbenike, odnosno naučnike koje jesu tu, koje koriste, dok su neki, recimo Keltex i tvornica turbina Karlovac, evo, i u jednom i drugom sektoru primaju, odnosno pruže usluge, ajmo reći da pruže usluge praktične nastave vašim učenicima, dok su neki zbilja istaknuti tipa HS Produkt koji primaju veliki broj učenika. Isto tako ENA je recimo najveći gospodarstvenik s kojim tehnička škola surađuje, odnosno ovako, ENA prima najviše vježbenika, kako bih rekao, učenika kod sebe na praktičku nastavu, ali recimo nije partner na jednom projektu, tako da svakako bi bilo interesantno razmisliti u budućnosti za daljnju suradnju. Ja bih vam vezano za tu točku, odnosno vezano na tu točku poslao isto ovaj popis, pa ću vas zamoliti da barem do kraja sljedećeg tjedna, do idućeg tjedna u idućoj godini, da pregledate, razmislite o tome koji bi bili gospodarstvenici koji bi mogli se još nama priključiti vezano za sam reizbor.
sam zakon u tom dijelu kaže da taj gospodarstvenik, ispričavam se što sam malo skačem gore, ugovorima o suradnji sa relevantnim gospodarskim subjektima uvažavajući potrebe gospodarstva i tržišta rada na području na kojem djeluje centar. Znači, naš centar djeluje osim u Karlovačkoj županiji na području Primorsko-goranske županije, Požeško-slavonske županije i Ličko-senjska županija. Tako da probajte, krenite od svojih, znači krenite od gospodarstvenika s kojima sad surađujete, a svakako mi možete uputiti nekakav informaciju o tome da li bi htjeli s nekim surađivati koji je malo veći, koji je malo jači. Mi u tom dijelu, ja namjeravam početkom sljedeće godine prije roka 20. onda stupiti u kontakt sa svim tim gospodarstvenicima kako bi se potpisali, odnosno kako ih mobilizirao da potpišu ugovore o suradnji sa tehničkom školom u nekakvoj budućnosti. Isto tako na popisu se nalaze i druge ustanove sukladno članku 33 stavku 3 točke 3 Zakona o strukovnom obrazovanju. Tehnička škola mora imati sklopljene ugovore o suradnji sa drugim ustanovama o strukovnom obrazovanju, visokom učilištima, strukovnim komorama i drugim institucijama. Recimo, ustanova za obrazovanje odraslih Brodo Trogir je navodno nažalost otišla u stečaj, tako da s njima vjerojatno neće biti više nikakve suradnje sklopljene. Dok recimo neke druge ustanove tipa Studentski centar su bili potpisnici sporazuma te davne 2018. godine, ali nisu sudjelovali u nijednim projektima, dok drugi tipa Pučko otvoreno učilište u Zagrebu nije bio potpisnik sporazuma, ali je kasnije u projektu postao partner. U tom dijelu isto taj potpis bi vam poslao, pa ću vas isto zamoliti da ako znate ili želite s nekim drugim, još nekakvim drugim ustanovama koji bi mogli biti partneri u nekakvom budućoj suradnji i budućem razvoju našeg regionalnog centra kompetentnosti, da taj isto potpis nadopunite. Ja bi, ako se slažete, ja ću se prekinuti ovo dijeljenje, ja bi vam predložio nekakav rok do kraja sljedećeg tjedna da mi dostavite ovo sve što sam vam tražio. S jedne strane email adresa, a s druge strane dopunjeni popis ovih gospodarskih subjekata kako bi mogli krenuti dalje u samo sklapanje ovih ugovora. Ja se slažete s tim? Može. Da. Može, vrhunski. Evo, hvala vam puno. Tako, time je u stvari iscrpljen moj dio dnevnog reda. Ja sam zamolio u pripremi ovog sastanka isto tako da gospođa voditeljica Karolina Horvatinčić ispred projekta Karijera da nam da mali prikaz napretka u izradi plana razvoja LCK tehničke škole za sljedeće razdoblje 2023-2028. Jer evo imamo taj velebni rok od 20. siječnja kada mi moramo ponovo rekreditirati tehničku školu, pa čisto da vidimo kako to napreduje. Evo, hvala. Evo, što se tiče našeg plana za petogodišnju suradnju, on se naravno savršeno preklapa sa tim sporazumima o suradnji i ono što je dosadašnja analiza pokazala da onaj trogodišnji plan i strategija rada u potpunosti i dalje zadovoljava naše potrebe i očekivanja. Mi sad sa strane vanjskog stručnjaka dobivamo još inpute što se tiče mogućnosti u sljedećih 5 godina na koje se treba relevantne dokumente pozvati, strategije. Ono što smo dobili od vas za sada je od gospođe Zrinke najava potrebnih investicija u tu školu, s tim da još vezano uz opremu, se treba konzultirati sa tehničkom školom. Sad, to je recimo moje pitanje u kojoj je to fazi. I ono što može i odgovor odmah. Može, pripremljeno je, sutra ujutro stiže mailom. Svaka čast. Znači, kao što je bilo na našoj strateškoj radionici, kad smo vidjeli taj neki petogodišnji plan rada, razvoja regionalnog centra s kojim se treba tehnička škola predstaviti i nominirati da bude i dalje reimenovana centrom kompetentnosti. Tu su predviđeni podaci jesu li potrebne neke investicije vezano uz druge strukovne škole koje su partneri. Tako da, evo, zahvaljujem gospođi Zrinki, ravnateljici škole u Ogulinu, što je to već pripremila. Ostale škole pozivam da mi jave imali nekih planova i potreba
jer na kraju zapravo sve sumiramo u jedan jedini plan i finalno to ide u županiju. I mi ćemo znači to predati početkom sljedeće godine županiji, tako da će onda zajedničku sliku ravnatelj Janković sa osnivačem definirati i odlučiti što će biti u tim nekim financijskim planovima. Što se tiče ostalih ulaganja u partnere, tu sad još nemamo definirano koga će sve županija pitati za te planove. Mihael, imate li neku ideju što se tu očekuje? Znači, taj dio ne radi vanjski stručnjak, nego županija odlučuje s kojim partnerima će ići zajedno još u neke investicije. Hvala vam puno. Što se tiče... Nisam ja gotova, ali samo da ćemo... Što se tiče budućih investicija, pa gledajte, Regionalni centar kompetentnosti Tehnička škola Karlovac. Tehnička škola Karlovac i njen ravnatelj kao nositelj samog imenovanog centra definiraju svoju viziju budućnosti. Karlovačka županija u tom dijelu isto, kao što smo rekli na tim radionicama, će financirati one dijelove koji su sada pokazali se uspješni. Mi kao takvi zakonski postoje pretpostavke kako funkcionira financiranje srednje škole i u tom dijelu ćemo u potpunosti izvršiti svoje obveze. Što se tiče nekakvih projektnih aktivnosti u tom dijelu, oni će se morati oslanjati na projekte koji će biti nominirani ukoliko prođe ovaj dalje dio, a financiranje recimo nekih djelatnosti koje su izvan okvira tog dijela svakako ćemo pratiti ako bude postojala potreba za financiranjem, odnosno sufinanciranjem profesora koji će izvoditi recimo obrazovanje odraslih. Mi ćemo nastojati da ti programi, obzirom da oni sad, kad budu napravljeni, oni će biti svakako konkurentni jer su temeljeni na analizama koje su relevantne za tržište rada i možemo očekivati znači, da će do određenog dijela i sudionici biti voljni pokriti troškove kao što Zakon o obrazovanju odraslih predviđa, da će se izvori za financiranje tih aktivnosti naći u tom dijelu. Što se tiče recimo opremanju u tom dijelu, isto očekujemo da, kao što sami projekti naši svi govore, da za potrebe ovih formalnih, neformalnih obrazovanja odraslih i za ove modernizirane programe, da sva oprema bude nabavljena, da je to konačna stvar i da regionalni centar kreće sa radom. A za iduće razdoblje, nekakav daljnji razvoj, svakako ćemo se oslanjati na izvore iz Europske unije kako bi se naprijedila i s jedne strane infrastrukturna komponenta, s druge strane ljudski kapaciteti koji su isto predviđeni u tom dijelu. Evo, ja se nadam da sam vam odgovorio. U biti, ono što je bitno je znati da ako nam u plan uđe investicija u suradnju sa nekim partnerima, kao što ćemo sad vidjeti i potrebe škole u Ogulinu, samu prijavu finalno odlučuje i predaje županija i dobro je da ona u tom strateškom planu. U tom smislu i ovaj prijedlog koji napravi IRMO se može dopuniti znači sa tim planiranim investicijama koje nisu nužno finalne, jer će ovisiti o tome da li će se prijaviti na financiranje na nekih od projekte, pozive koje budu raspisani za potrebe naših centara kompetentnosti koji budu reimenovani. Ono što sam ja još htjela pitati je vezano uz ova sva partnerstva, znači zapravo bi zamolila sve postojeće partnere da vide u sporazumu koji smo do sada napravili o partnerstvu, isto je li to zadovoljavajuće za sljedećih 5 godina. Znači, mi smo to radili na 3-godišnjoj bazi, koliko sam ja sve provjerila, sve što želimo raditi je i dalje aktualno, ali ako netko želi neki iskorak napraviti, a da to bude upisano, ne znam, da ovdje sad imamo predstavnike Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Karlovac ili predstavnike udruge osoba s invaliditetom ili učenički dom ili znači ako netko u tim planovima suradnje želi napraviti neki iskorak koji bi onda se uključilo u taj 5-godišnji novi sporazum o partnerstvu, ja pozivam da nam to podijelite s nama i pošaljete. Sve što je bilo na samoj strateškoj radionici rečeno, to je sve uključeno znači u plan. Tako
da tu ne treba se ponavljati. I bilo je stvarno odličnih komentara, ideja i to se uključuje i vidjet ćete u prijedlogu tog 5-godišnjeg plana da li se nalazite i da li je unutra sve ono što želite da bude u novoj suradnji pokrenuto. Slušam. Ako smijem, Mihael, Karolina, samo ću se nadovezati ovo što je Mihael rekao. Dakle, evo, čuli smo i na našoj radionici, a i načelni stav je naravno Karlovačke županije kao našeg osnivača. Oni će uvijek kao takvi pratiti jedan dio potreba RCK i škole. Naravno ne u kadrovskom smislu, naravno ne i u smislu kao i do sada. Nisu nikad pratili programe obrazovanja odraslih u smislu da su financiraju rad nastavnika. Nije ni poanta o tome, nego je poanta da ti programi budu samoodrživi, da se nastavnici iz tih potrebitih programa koji budu na tržištu da se mogu isfinancirati i njihov rad ili većim dijelom njihov rad. Ali evo, u tom smislu želim reći da je suradnja sa Karlovačkom županijom upravo onako kako treba i ništa se neće događati a da praktično te van ili mimo te suradnje i planova koje treba realizirati. Naravno, tu su i planovi infrastrukturni, ovakvi i onakvi, ali to je sve jedna sada druga priča. Važno je da se i ovi programi, sve što je vezano za ECK, radi u suradnji sa županijom i ono što je realno da će županija pratiti, to će županija i odraditi sa svoje strane, a ono što treba biti održivo, sasvim je logično da i ostane tako i da bude i u budućnosti održivo. Da tu nemamo potrebe, da županija nema potrebe za financiranje ili sufinanciranje tako nečega. Hvala. Evo onda sa tim zaključkom našeg ravnatelja i pozivom partnerima da ukoliko žele da se dopune planovi suradnje koje smo imali do sada, slobodno mi pošalju mail i ja ću to uključiti u naš prijedlog ponovnog imenovanja Tehničke škole Karlovac za regionalni centar kompetentnosti u 2 sektora. Ako ima pitanja, slobodno. Ja ću pohvaliti gospođu Andreju Poljak, ona mi je sad tijekom dok ste pričali, ona mi je poslala odmah te mail adrese koje sam tražio, tako da evo hvala vam puno još jednom. Još zadnja točka u stvari sastanka je kao tako pod razno. Ja nisam iskreno rečeno ništa pripremio, ali bi vam ništa želio čestitati Novu godinu i puno sreće i veselja u sljedećoj. I pozdravio vas i zaključio ovaj sastanak. I to je to. Eto. Ja se pridružujem željama, evo, i što je Mihael rekao svima vama, doista hvala na suradnji dosadašnjoj, a i evo da se malo odmorite nekoliko dana. Što se tiče tehničke škole, već 3., 4. i 5. jedan dio ljudi ima edukacije, ostatak ljudi je na godišnjem odmoru. Radno smo i sutra i cijeli sljedeći tjedan. Nastava počinje 9. Dakle, za bilo kakve potrebe smo na dispoziciji. Evo, sretan vam stvarno doček nove godine i da cijela sljedeća 2023. bude u zajedničkom interesu. Da dogodine u ovo vrijeme možemo reći da smo realizirali naš projekt, neću reći 100%, ali u idealnom, recimo tako, postotku i obliku. Evo, sretno svima, hvala vam. Dobro se provedite. Hvala također svima. Lijep pozdrav. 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 Hvala, pozdrav svima.